Asta, izvoli. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi moj hrvatski i kršćanski narode, s ovog svetog mjesta ja vas sve srdačno pozdravljam. Najprije našim kršćanskim pozdravom. Hvaljen Isus i Marija. A onda i našim hrvatskim pozdravom. Bog i Hrvati. Ne zaboravite svoga hrvatskoga imena i budite na njega ponosni. I gdje god budete živjeli, i gdje god budete radili, uvijek i na svakom mjestu budite za dom spremni.